Na otvaranju 27. kola druge Hrvatske nogometne lige, BSK u Bijelom brdu ugostio hrvatski dragovoljac. Bio je to dvoboj trenutno najjačih momčadi drugog ranga hrvatskog nogometa, ali izravan sraz za sam tron poretka. Bjelobrđani bi s 3 boda u derbiju preskočili HD i prvi puta u povijesti kluba zasjeli na sam vrh druge lige. Trener domaćih Tomislav Steinbrückner odlučio se za Đilasa na golu te Dalića i Majtanića na stoperskim pozicijama. Bekove su zauzeli Župan i Gvozdenović, u vezi Mišić, Gbane i Ilić, a prema naprijed Čikvar, Selbol i Dabro. Momčad hrvatskog dragovoljca pokosio je koronavirus pa su na put stigli sa samo 16 igrača. Vezu su držali Burić, Bašić i Ernst dok su golu Đilasa trebali pretiti Floruc, Amoateng i Stjepanović. BSK je bio bolji tijekom prvih 45, a na prvi pokušaj čekali smo ravno 8 minuta. S distance je opalio Bojan Gvozdenović samo u zaštitnu mrežu iza Šubarićevog gola. Uslijedio je zatim i drugi pokušaj Gvozdenovića sa slične pozicije ravno u ruke gostujućeg vratara. Treća je ipak bila sreća za Gvozdenovića koji se s centra sjurio prema kaznenom prostoru gostiju bez da ga je itko pokušao zaustaviti. Lagan prodor i još sigurnija realizacija za 1-0 vodstvo BSK. Bio je to četvrti pogodak Bojana Gvozdenovića ove sezone. U 29. minuti gledamo prekid Matije Mišića i prvi pokušaj prvog topnika lige. Marko Dabro glavom preko gola hrvatskog dragovoljca. U 31. minuti Mišić je pokušao direktno na vrata i slobodnog udarca s nekih 20 metara samo je prebacio i živi zid, ali i gol Šubarića. Hrvatski dragovoljac imao je jednu jedinu priliku u prvom dijelu kada je u 40. minuti nakratko usamljen ostao Mario Burić, ali je i to blokirala domaća obrana. Burić je prvi zaprijetio i u drugom dijelu. U 61. minuti je iz slobodnog udarca prebacio gol besposlenog Ilije Đilasa. Idemo na 73. minutu i pokušaj Luke Viduke s 20 metara. Dosta lak posao za domaćeg čuvara mreže. U 82. minuti Marko Dabro imao prvu meč loptu na susretu. Odličan prolaz i ubačio je Brune Župana, ali Dabro nije uspio doći do 21. pogotka ove sezone. Do kraja susreta vidjeli smo još pokušaj Ivana Skansija glavom nakon prekida, te mrtvu šansu Dabro u 95. nakon velike pogreške Ante Orača i dodavanja Mate Bajića. Iskazao se Zvonimir Šubarić na vratima hrvatskog dragovoljca. Ostalo je tako, BSK 1, hrvatski dragovoljac 0. Klub iz Bijelog brda prvi je puta zasio na drugoligaški tron, ali valja napomenuti kako HD ima 2 utakmice manje. Pa nakon svih poteškoća koji su nas zadesili u proteklih 2 tjedna, ja nisam i nezadovoljan. Moglo je bolje, mislim da smo i zaslužili bolje, ali takav je nogomet, bila je dosta dobra, zanimljiva, napeta utakmica do samog kraja. Malo mi je žao ovih kartona koje smo dobili pred kraj, ali šta se može. Čestitke mojim dečkima na dobroj igri, dobroj borbenosti prije svega. Mislim da smo ovu pobjedu potpuno zaslužili jer smo imali konkretnijih, boljih situacija za zabijanje gola. Nekoliko situacija, Dabro imao 2-3, krasan gol smo zavili preko Bojana Gvozdenovića. Protivnik je imao povremeno dobru dominaciju, neki posjed, ali to nije bilo ni jedne, čini mi se, prave 100% šance. Limitirali smo ih sa gustom obranom, pokušavali smo izlaziti prema kontri, odnosno prema gore, sa što moguće više igrača. Kažem, utakmica možda nije bila najbolja što se nas tiče sama gledajući igru, ali moram biti zadovoljan, pobjedili smo, prvi smo trenutno i kažem još jednom čestitke mojim momcima.